Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih Top 11. Imamo i ovoga puta specijalnog gosta, gdje god je branio, bio je izuzetno cenjen i bio je ljubimac navijača. Najpre 14 godina u Partizanu, potom po sezonu u Budućnosti i Prištini, a onda jedna izuzetno uspješna internacionalna karijera u Turskoj. Naravno, sa reprezentacijom Jugoslavije, onom mladom do 21 godine, osvojio je titulu evropskog prvaka 1978. godine. Dakle, dovoljno argumenata da bude gost u emisiji Mojih Top 11 i da sastavi jedan izuzetno respektabilan tim. Gospodin Rade Zalad. Rade, veliki pozdrav i dobrodošao u našu emisiju. Dobar dan, najviše hvala vam na pozivu. Radujem se što sam vaš gost. Evo, od ove dve table, ova je vaša. Hvala. Možete odmah da je zadužite. Hvala. Marker je isto tu. Možemo na ti. Mislim da će razgovor biti prijatelj. Biće mi zadovoljstvo. Dugogodišnji smo prijatelji, tako da može. Upravo tako. Propozicije su kratke i jasne. Dakle, iz svakog kluba za koji si nastupao po jedan igrač, najmanje po jedan igrač, iz reprezentacije samo jedan sa kojim nisi nastupao u klubu. Krenimo redom. Ljubav prema futbolu, ljubav prema golmanskom poslu, ljubav prema profesionalnom sportu je nastala, ja mislim, 66. kada si je pratio Gordona Banksa na svjetskom prvenstvu u Engleskoj. Upravo tako. Desetogodišnji dečak iz Kačareva gledao na televiziji pohod Engleske do titule svjetskog prvaka. U isto vreme pratio svoj voljeni Partizan do finala Lige šampiona te 66. godine sa idolom na golu, kasnije mojim petogodišnjim trenerom Milutinom Šoškićem. Evo, to su dva čoveka. Gordon Banks, kako ste rekli, kako si rekao, i Milutin Šoškić su ljudi koji su opredelili moj put u životu. Je li istina da ste u Šipovu samo vi imali televizor i da su se sve komšije skupljale i gledale svjetsko prvenstvo? Šipovo je rodni kraj mog pokojnog oca Marka. Međutim, ovo što se gledalo i dešavalo je u Kačarevu, u kome sam odrastao. To je jedna jako lepa varošica blizu Pančeva. Tamo smo imali jedini televizor u ulici i gledali sve te sportske događaje. Dolazak u Partizan sa 14 godina, 1970. ja mislim, prvi trening kod Ćeleta Vilotića koji je bio na čelu pionirske selekcije i čuvena anegdota kada ste udarili glavom u stub dok ste gledali grb na dresu. Pa upravo tako, uzbuđenje kada je jedan dečak ostvaruje svoj san da dođe u veliki Partizan, u što niko nije sem mene verovao u tom trenutku, a silazeći niz stepenice i kretajući ka šljakastom terenu na kome smo imali trening, ja nisam mogao sebi da verujem da nosim Partizanov dres. Gledao sam u taj dres ne obraćajući pažnju da ispred vrata koje vode ka pomoćnom terenu je taj sat koji je na jednom izlivenom stubu i onda sam bez kočenja udario njega. Oko je krenulo da buja, da se zatvara i ja sam gotovo sa jednim okom došao kad me video pokojnik Čekaćele. Čovjeku nije bilo dobro. Rade, šta je to? Ja kažem, ništa, ništa, vidim kao soko, sve u redu. Ma ako doktor, ma kakav doktor? O čemu vi pričate? Partizan, prvi trening. Tako da sam prošao test prvog treninga. Rekao je mojom pokojnom ocu da donesem odmah krštenicu i dve slike i tako je to počelo. Imao si sreću na početku karijere kod Ćeleta Vilotića u Partizanu. Posle samo 6 meseci bio si selektiran u pionirsku reprezentaciju i to kod Bićeta Mladenića. Dakle, dva vrhunska stručnjaka već sa 14-15 godina. Upravo to, upravo to. To je jedna od stvari kada imate sreću u životu da vas zapaze stvarno izuzetno veliki treneri, a i veliki ljudi. Kao što ste rekli, Ćele Vilotić u Partizanu, a nakon samo 6 meseci je stigao i poziv od Ćeleta Vilotića i odlazak u Makarsku. Bićeta Mladenića. Kod Bićeta Mladenića i u Makarskoj smo bili u jednoj maloj sobi, znate kako, to je blizu terena su one turističke sobe preko leta koje su popunjene gostima koji dolaze na kupanje. Nas trojica smo bili u sobi, jedan ormar i 3 ona starinska kreveta. Moji cimeri tadašnji su i današnji moji dobri prijatelji Marijan Vlak i Slobodan Šujica. Nas trojica smo selektirani te godine u reprezentaciju Jugoslavije. To je ta generacija, ali tako? To je ta generacija. Marijan je pola godine stariji, Šujica isto tako, ja sam bio najmlađi među njima. Jel debi za prvi tim bio protiv Mionice, u stvari u Mionici? Šta je to bila? Koja utakmica? To je bilo pripreme prvog tima 74. godine. Imali smo na Divčibarama pripreme i onda u sklopu priprema završna utakmica. Spuštali smo se sa Divčibara u Mionicu, odigrali smo utakmicu i tada sam debitovao u timu gdje su neki igrači bili i 13-14 godina stariji od mene. Blago Isatov, moj divan prijatelj i kolega, je bio prvi golman, branio je prvo polovreme, ja sam ušao drugo polovreme i debitao. Da, i to si imao isto sreću da si je stasavao uz vrhunske čuvare mreže u Partizanu. Eto, pomenuo se Isatova, tu je bio pre toga i Milić. Jeste, ja ću pokušati da se setim mog dolaska u Partizan. Tada je Ivan Ćurković bio neprikosnoven, reprezentativac, čovjek koji je ostavio dubog trag i u Partizanu i reprezentaciji. Imao sam sreću da skupljam lopte kao klinac na onoj čuvenoj utakmici kada je Železničar ovdje odigrao svoju šampionsku utakmicu i to je posljednja utakmica Ivana Ćurkovića u Partizanu. Kasnije sam sticajem okolnosti od našeg ekonoma dobio Ćuretov dres koji sam do iznemoglosti nosio. Propao je na laktovima, počeo da se cepa. Ja sam to besomučno krpio, ali na kraju sam morao da se njega odreknem. Da bi mi Ćure kasnije, kada sam ušao u prvi tim iz Francuske, donao, to se nikada neću zaboraviti, šorc koji sam nosio, koji je imao trikolorove znake sa strane i njega sam do iznemoglosti koristio. U to vreme je Ivan Ćurković bio prvi golman. Neko koji je trebao njega da zameni, Slavko Drljača, je imao neverovatnu nesreću da na prvoj utakmici i da je trebao da bude promovisan prvog golmana, on na turneju u Južnoj Americi slomi nogu. Tu je bio Voja Marković, pa je onda kasnije došao Miodar Knežević iz Niša na pozemicu, pa je bio došao mladi Furtula, pa je bio Zlatko Milić, moj veliki. Od tih mojih kolega izostavi, ja se stvarno izvinjavam, pošto mnogo ih je bilo. I svi su oni, pa i ti sa njima, imali otežavajuću okolnost jer su navijači očekivali da budete Šoškić i Ćurković, što je bilo jako teško. Upravo to. Ja prvo fizički konstitucijom ne podsjećam ni na Šoleta, ni na Ćurkovića. Duže ekstremitete imam, višlji sam, sporiji i tako dalje. Ono što su oni svojom eksplozivnošću, gipkošću, elegancijom, jer obojica su bili fantastični letači, ja to naprosto fizički nisam mogao da budem. I upravo to što ste vi rekli, imao sam problem svog identiteta. Pustite me da budem loš original, a ne loša kopija. Da budem svoj. Ali jako je teško biti golman posle tako dva vrsna golmana gdje su kriterijumi i tribina bili strahovito visoki. Tako da je to nešto što me kroz celu karijeru pratilo. Bio si član 3 šampionske generacije Partizana, a prve 2 titule si osvojio kao rezervista, onu treću kao protagonista. Ali jako zanimljiva priča i za prvu i za drugu titulu. Bio si u Ljubljani, putovao si na onu čuvenu utakmicu. Da, bio si sedam klupi. Opiši mi malo ambijent. Ajde, svi znaju za taj gol Bjekovića u posljednjim sekundama. Ja sam bio jako iznenađen kad me Tomislav Kaloperović uvrstio u tim, u 16 igrača koji putuju na tu utakmicu. Došli smo u Ljubljanu pod velikim pritiskom da moramo da dobijemo utakmicu, ali nije samo to. Moralo je da se ispuni drugi uslov da Hajduk ne pobedi na Karaburmi. I završilo se tako što je Petar Borota fantastično odbranio na Karaburmi i 1-1. Sad smo mi trebali da damo gol. Slaven Lušica je bio trener Hajdukov trener, je bio u tom trenutku trener Olimpije. Oni su drugo poluvreme kasnili 5-6 minuta jer su njemu predavali sliku u znak zahvalnosti jer je to bila njegova oproštajna utakmica. I tu je došlo do pomeranja tih 5-6 minuta kasnije koje je po nekim pričama izašlo do 100 minuta, što apsolutno nije tačno. I utakmica se odvijala. Ivančević jako dobro branio tu utakmicu. Olimpija je imala jako dobar tim. I sad već kraj, gotovo 90. minut, u jednom trenutku mi smo svi krenuli napred i sad pokojni, pošto sedeli su Toma Kaloperović, Zoran Miladinović, Slavko Raguš, fizioterapeut, pa ja. I onda u jednom trenutku je pokojni Kaloperović ustao sa klupe i traži da se mi vratimo nazad, da oslobodimo prostor, da Olimpija izađe, da bi mi mogli nešto da uradimo, jer jako su dobro igrali odbranu. U tom trenutku on je, mislim da je pokojnom Moci Vukotiću govorio, Moco, vrati se, vrati se. Moco je odmahnuo rukom, ljuti, šta da se vraćam, već izlazi, gotovo. I ja mislim da je u tom trenutku Dušan Maksimović se okrenuo prema našoj klupi i rekao, malte ne puštam još ovaj napad i gotovo je. Kraj. I to dolazi do toga da lopta se odbija, dolazi do Nenada. Nenad Stojković silovito šutira, zabija nogu u zemlju. Svi se okreću iz odbrane Olimpije. Ta lopta skakuće dolazi do Nenada Bijekovića koji je majstorski sprovodio gol. Nije svirao ni kraj, ruše se tribine, ulaze svi na teren i jedno nevjerovatno slavlje. Je li neko od vas na klupi imao tranzistor da sluša šta se dešava? A ne, nismo, ali ljudi pored nas su slušali sve vreme i znali smo da je utakmica na Karbonu i završena 1-1. Sad možete zamislite završena, a je ovdje još 0-0 i minut nakon toga mi dajemo gol. Kuriozitet toga je da je pokojni Zoran Miladinović skočio kad je dao Nenad gol i udario glavom u metalnu klupu koja je nadkrivena. On je udario u tu ivicu i prevrnuo je čovjek celu klupu na leđa. Znači, u normalnim okolnostima vidite direktno u bolnicu. Međutim, adrenalin, sve, ko brine o čvorugi i tako dalje. Tako da smo svi završili na jedan preko drugog, radujući se. To je već i postoje snimci. Jel se uopšte čuo poslednji zviždok? Ne, ja ga nisam čuo. Ma ne, provalili su navijači Partizana koji su bili u ogromnom broju. Ušli, sudija Maksimović nije ni svirao kraj. Kraj se sam po sebi završio. Je li istina da ste dan uoči utakmicu u Ljubljani gledali prenos boks meča Parlov Adinolfi i da je Bijeković navio za Adinolfi? Tog detalja se ne sjećam. Ipak sam je bio mlad, ali da smo gledali boks meč, da. Ko je za koga navio, ne sjećam se. Kaloperović je obećao Boroti da ako dobro odbrani protiv Hajduka, da će ga dovesti u Partizan. I ispunio je obećanje, je li tako? Borota je posle toga došao na JNA. Na moju nesreću, da. Završila se utakmica i sad treba da se vraćamo za Beograd. I postoji priča da umalo nisu srušili avion, kako je to bilo veselje i tako dalje. I ja sam se bio pre utakmice dogovorio sa majkom i bratom Predraga Tomića da odem u Vrsar na more. I ja sam, umjesto da se vratim u Beograd da proslavim titulu, ja sam otišao u Vrsar. I sutradan izlazim na rivu, po navici kupujem novine i imam šta da vidim, naslovna strana Petar Borota potpisuje za Partizan. Tako da mi je bilo jako lepo. Lepa proslava. Lepo proslava i lep godišnji odmor. Međutim, želim ovo da kažem da je Petar Borota neko koji je ostavio neizbrisiv trag u mojoj karijeri. Jedan fantastičan radnik, neviđene predispozicije i jedan veoma, veoma šarmantan i duhovit čovjek. Bilo mi je veliko zadovoljstvo i čast da sam s njim delio slačionicu 2,5 godine. Kuriozitet je da je te sezone kada je osvojena ta druga titula, kad je Partizan napravio rekordnu bodovnu razliku u odnosu na sve druge pratioce, Borota branio za reprezentaciju, a ti za mladu reprezentaciju. Retko se dešava da klub ima dva golmana u dve selekcije. Tako je bilo, tako je bilo. Ja sam u mlađim selekcijama Jugoslavije. Prošao sam, znači, sve mlađe kategorije, pionirsku, omladinsku, mladu Beograda, Srbije, Jugoslavije. Sa mladom reprezentacijom koja nije do 21, do 23 godine u Mostaru smo uzeli šampionsku titulu. Preko 40 nastupa sam imao za mlađe selekcije Jugoslavije. Međutim, ovo što ti kažeš je upravo kuriozitet da Pera u tom trenutku bude golman na reprezentacije, a da ja imam čast da budem golman mlade reprezentacije sa mojim dragim prijateljem Aleksandrom Dikom Stojanovićem. I Pera je bio neprikosnoven na golu Partizana do one čuvene utakmice sa Zvezdom, kad ga je Šele prevario, oteo mu loptu i dao gol. Posle toga je otišao, ti si dobio šansu, ali si dobio šansu u najnezgodnijem trenutku, čini mi se, kada je Partizan bio u najvećoj krizi u poslednjih 50 godina. Pa, to je tako. Neke stvari vam se u životu slože, neke ne. Ja sam imao tu nesreću da je krenulo neko previranje u klubu oko trenera Mladinića i Miladinovića, koji su bili fantastičan tandem. Usput, moj trener bez konkurencije je Biće Mladinić. I oni su otišli na jedan neslavan način. Došlo je do razdora u klubu, tročlana komisija Šoškić, Vladica Kovačević, mislim, i Branko Rašević ili Zoran Miladinović su preuzeli klub i mi smo u posljednjem kolu jedva ovdje protiv Budućnosti zadržali prvoligaški status. 4-2. 4-2, tako je, sa Budućnosti iz Podgorice, iz Titograda. Tako da, kažem, nažalost, kada se sve raspadalo i kada je sve otišlo u neku drugu krajnost, ja sam dobio priliku da budem standardni golman, tako da sam ja u tim okolnostima ne najbolje se i snašao. To znači da će Biće Mladinić biti tvoj trener u top 11? Bez konkurencije. Ajde napravimo presedan. Obično ostavimo trenere za kraj. Upiši sada kao prvog. Dobro. Biće ta Mladinića. Dobro. Može ovdje kao na klupi, da. Tada kada je Borota otišao, kada se ti dobio šansu, ima ta zanimljiva utakmica kada ste išli vozom za Titograd u jesenjem delu prvenstva. Na tu prvu utakmicu protiv Budućnosti, da te je pozvao u svoj kupe da te ohrabri. I šta ti je rekao? Pa Biće me je pozvao, Biće i Zoran su bili u kupeu, kretali smo za Podgoricu, igrali smo protiv Budućnosti i on me pozvao i kao otac mi se obratio. Uvijek je imao prema nama mladima, pošto smo se znali od mojih pionirskih dana i tako, ja mislim da su bile određene obostrane simpatije i rekao, a sedi, moj Rade, došlo je tvoje vrijeme. Ja kažem, hvala Šurbiće, a on mi kaže, slušaj, opusti se i brani kako znaš. Primaj golove, a ja ću da odgovaram za njih. Ni pre, ni posle toga nikada mi niko nije tako nešto rekao. Tu vrstu poverenja, tu vrstu naklonosti i podrške. Eto, ja sam doživeo to od pokojnog Mladinića. Fenomenalno, da. Eto, u tom periodu, jako je bilo teško prvenstvo, beleže se dva događaja koja su onako imala odjeka. Prvi je osvajanje Srednjeevropskog kupa, ili Mitropa kupa. Pobedili ste u finalu Honved sa 1-0 golom Ace Trifunovića iz penala. Pre toga mislim da ste u grupi igrali sa Peruđom i Čehoslovacima. Jeste. Sa Zbrojovkom, jeste. Ali težak teren ovdje protiv Honveda. Video sam fotografije. Neverovatan. Neverovatan. Ja sam, evo, šta je, koliko je nesreće u tome da dobijete šansu da budete prvi golman u trenutku kada stanje u klubu nije bilo idealno i kada je došlo do tektonskih poremećaja. Ja sam imao čast i zadovoljstvo da branim tu utakmicu finalnu ovdje protiv Honveda i evo, ovaj klub ima 78 godina i to je jedini evropski trofej koji smo mi osvojili. Mi smo igrali finale Lige šampiona, ali ga nismo osvojili. Ovo je jedini koji smo osvojili za svih tih 78 godina ovog velikog kluba za sad. Nadam se da će neke naredne generacije pomeriti to, ali činjenica da imaš tu čast da braniš u tom timu, ostaje zapisana za sva vremena. Upravo tako. A drugi događaj je pohod do finala Kupa maršala Tita, gdje ste vi u prvom kolu izbacili lako OFK Beograd 5-1 ste pobedili, a u osmini finala ste naleteli na Velež i to je ona čuvena utakmica u Mostaru gdje je izvedeno 28 penala, ako se ne varam. Upravo tako. Igrali smo sa Veležom u Mostaru, bilo je vrlo tvrda i neizvesna utakmica, sjajan tim Veleža u tom trenutku i došli smo do toga da dođe do izvođenja penala 10 minuta pre završetka utakmice. Biće mene pozove i kaže ajde sad ulaziš. A ja sam penal kao element fudbalske igre zavolao još u mlađim kategorijama. Smatram da je vrhunac za jednog golmana kada vi imate u rukama da odbranom tog penala pomognete svom timu na način da se samo vi i taj izvođač tu. Tako da sam to jako vežbao. Puno mi je pomogao kroz mlađe kategorije pokojni Vladica Kovačević. Ne znam da li znate taj podatak. On je u karijeri šutirao 64 penala za redom i dao 64 gola. 65. penal mu je odbranio Zlatko Škorić iz Dinama i on više nikada nije šutirao penal. Ali pošto je bio vrhunski izvođač, on je satima sa mnom ostajao na ovom golu u pesku čuvenom koji je bio tu i govorio mi na koji način se prilazi lopti, šta, kako, razmišljanja. Tako da prvo penal morate da volite kao fudbalski element, a drugo morate mnogo da ga vežbate. Ja sam u svim klubovima kasnije u kojima sam bio imao običaj da posle treninga ove dobre izvođače začikavam time što ajde hoćemo u Coca-Colu, pa ne možeš od 3 da mi daš 3 gola, pa onda poduplamo, tako da sam u jednom trenutku tom progresijom u Bešiktašu, Metin Tekin je bio najbolji igrač Turske, ja sam uzeo, mislim, 600 i nešto Coca-Cola. I onda sam ga mučio do kraja dok sam bio tamo. Naravno, nije mi padalo na pamet da to naplatim, međutim, sam taj osjećaj, jer on se zainati, sad ću. Međutim, nije išlo. I tako da svi timovi kojima sam branio, recimo iz Eskişehir je imao utakmicu finala baš Bakan kupa, to je kup Torgut Özal'a i mi smo igrali finale u Ankari upravo protiv Bešiktaša i dobijamo Bešiktaš. Ja odbranim 3 penala, Miloš Milutinović je bio trener Bešiktaša i mi uzmemo taj kup. A moji momci, ja sam im rekao, ako vi meni date gole iz penala, lako ćete bilo kom drugom da date. Jer sam ih terao da moraju da budu jako koncentrisani i da budu dobri izvođači. Što se u tim penal serijama i pokazalo da je ispravno. Jel se sećaš kome su Mostaru odbranio tada? Da, Baki Sliškoviću. Pa sam odbranio, ne mogu. Matijeviću, da. Ne znam da je Mula Hasanović ili Matijević. Ne, ovo je slika iz Titograda. Ovo je iz Titograda slika kada smo igrali čuveni titogradski turnir koji se igrao na kraju zimskih priprema. Igrali smo protiv Vojvodine. Ovo je trenutak kada branim mom dragom prijatelju Đorđu Vujkovu penal. Sem Đorđa Vujkova odbranio sam penal Iveziću i odbranio sam penal Perinikeziću. Tako da sam odbranio sva 3 penala, a mi smo dali sva 3 gola i mi smo tu utakmicu prošli. A ovaj... Evo ga Baki. A ovaj to je Baka, da. To je taj odlučujući. Ja mislim da sam 4 ili 5 penala morao da odbranim da bi mi prošli. 3. Baki Sliškoviću, Matijeviću i Mula Hasanoviću. Ali si dao gol. Mula Hasanović nije igrao za... Piše da si i njemu odbranio. Dobro. Aj, proverit ćemo, da. Izvukao sam taj podatak. Ali si morao i da daš gol sa bele tačke. Da, Slavko Njeguš, da. Slavko Njeguš je bio golman i došlo vreme, svi su ispucali penale i sad došlo vreme na mene. Slavko nije bio nešto visok i krupan, ali je bio strahovito brz i hitar. I ja sad se razmišljam šta ću. Rekao, šutnuću mu u njegovu levu dole. Ja se skoncentrišem, zaletim se, krenem da je šutnem, vidim čovjek ode u levu stranu. Ja u posljednjem trenutku okrenem nogu, samo što nisam članak povredio i lopta ovako tandrče ide. I on čovjek se baci i ustane i baci se za loptu, međutim lopta je već prešla gol liniju i ja od onog uzbuđenja i straha kažem, Gde si pošao? I Ico Horvat, sudija, mi dao žuti karton zbog nepoštovanja protivnika. Eto, međutim, dao sam. 3 kola sam u karijeri dao za Partizan. To je jedan od ta 3. Kome su još dva? Pa na prijateljskim utakmicama Milutin Šoškić me tero da igram centarfor. Što sam ja jako voleo. Jer on kaže, moraš, što je fantastično, da moraš da uđeš u glavu golgetera i da vidiš na koji način on razmišlja. Jer ako pronikneš u to, lakše ćeš odbraniti kad si ti u toj poziciji da braniš. To protiv Veleža je bila osmina finala, posle toga ste izbacili Borac, tu si isto bio junak jer si odbranio penal Marjanoviću. Tako je, Kimet u mom zemljaku. Jeste. Pa onda u polufinalu izbacili Proleter i u finalu 2 utakmice sa Rijekom i ovo je izveštaj s one prve. Je li bio faul kod tog gola Rijeke? Pa evo vidite, slika više govori od reči. Ćiro Blažević je bio trener Rijeke. Mi povedemo 1-0, Refi Kozić da fantastičan gol, sa 16 metara glavom da gol, što je Avramoviću. I Nikica Cukrović jednači 1-1 i u 80. i nekom minutu Ćiro uvodi Ivu Jerolimova, kasnije reprezentativca igrača Hajduka, koji je bio onako prilično korpulentan i krupan. Centaršut je dolazio sa naše desne strane, njihovog levog krila. Iva skače, šutirao moju levu donju stranu, ja je stižem na gol liniji, odbijam loptu, udara u stativu i sad krenem prema petercu. Bursać iz Znakova, koji je u tom trenutku igrao za Rijeku, uklizava. Pošto je lopta odskočila od trave, njemu prelazi preko butine i dolazi mu ovako u visini grudi. I on je rukom vraća u gol. I pomoćni sudija i glavni sudija su to karakterisali kao gol. Apsolutno neregularno. Gde je VAR bio tad? Da, pa evo vidi se. Vidi se i ruka i... Pa ne, vidi se. To je Volter Jadrešin. Volter Jadrešin je napravio čitavu seriju fotografija. Međutim, mene to nije spasilo da ne branim drugu finalnu utakmicu gde su me proglasili za... krivcem za poraz i nisam branio revanš u Beogradu. U Beogradu nam je Tome Manojlovski sudio. Tome Manojlovski je važio za velikog zvezdaša i on je u toj utakmici dodelio Nikici Klinčarskom, njegovom zemljaku, crveni karton, dečko koji u životu nije 2 žuta kartona dobio, i Refiku Koziću. Tako da smo mi završili sa 9 igrača utakmicu. Bilo nam je potrebno 1-0 da osvojimo kup. Završilo se 0-0 i to mi je jedan od najtežih mečeva koje sam... Poraz u karijeri. Poraza, da. Rijeka je drugi put osvojila taj trofej u nacionalnom kupu. Jeste. Šampionska sezona sa Milošem Milutinovićem. Da. Počela je jako loše, u prva 4 kola bez pobjede, čak onaj težak poraz u Skoplju 5-0. Tako je, tako je, jeste. Ali sa 2 igrača manje nešto učiniš. Jeste, Radanović i Nena Stojković, crveni karton i Radanović, teška povreda glave. I to kod 1-0, oni su onda dali 4 gola. Ne, 1-0 su poveli. A vi ste promašili penal, da? Mi imao penal u posljednjem minutu. I Nikica kaže, pošto je on iz Berova, u Makedoniji smo, a i on će da šutne penal. I šutne penal i Georgijev im uhvate živu loptu. I umjesto da polovreme bude 1-1, bude 1-0 za njih. U nastavku, drugi, 3. minut nastavka, crveni karton Nena dobija, sudare se glavom Radanović i ne znam ko i on završi napolju i ostaje nas 9 i potop. Da bi 3 dana kasnije igrali u Beogradu sa Vojvodinom i kažemo ajmo sad da se vadimo. I mi 5-0 dobijemo Vojvodinu kući i od tad krene taj jedan niz dobrih utakmica koji smo završili triumfalno i osvojili titul. Naman se je dao 3 gola protiv Vojvodine u toj pobjedi. Jeste, Dragan je, da. Dinamo ste dobili na Maksimiru 4-3, zarezali sa pobjedama, završili jesen kao prvi na tabeli. Onda je opet bilo malo krize na startu proleća, izgubili ste od Sarajeva ovdje na JNA sa 1-0. Međutim, možda je utakmica odluke, ajde, ok, ovo je 2 protiv Dinama i protiv Zvezde, protiv Dinama na stadionu Zvezde i protiv Zvezde 3-2, ali u Tuzli ste dobili jako tešku utakmicu jer Sloboda te sezone tukla sve klubove velike četvorke osim Partizana. Imali smo tu tešku utakmicu, Varga je dao 2 gola. Mi smo pobedili 2-1 u Tušnju. Sjećam se da je Mersad Kovačević, koji je tad bio fudbaler i reprezentativac Tuzle, služio ovdje u Vojnoj gimnaziji, služio vojsku i Partizan mu je nesebično pomagao, trenirao i tako dalje. I mislim da su mu čak i pomogli da se za tu utakmicu demobiliše i sa nama je krenuo za Tuzlu. Naravno, nismo mi nijednog jedinog trenutka očekivali da on sad nešto nama pomogne. Međutim, nismo ni očekivali to što smo čuli, da u Slavčonici, pošto su u tušnju jedna do druge i tanki zidovi i sve se čuje, gdje je on najpogrdnijim rečima govorio o nama i motivisao njegove saigrače da moraju da izginu danas, da dobiju i tako dalje. Kasnije se ispostavilo da je pokojni Ćiro pozvao neke igrače. Dolio ulje na vatru. Da, dolio ulje. On je bio nesvakidašnje interesantna figura u našem fudbalu. Međutim, eto, desilo se takva utakmica da mi ipak dobijemo i posle toga odigramo s Dinamom 2-2 i onda kasnije uzmemo šampionsku titulu. Da, overili ste trofej u posljednjem kolu protiv Veleža. Ovdje je bilo nerešeno. Dinamo je izgubio, ja mislim, na svom terenu ili vi ste osvojili titulu. Kako je došlo do konflikta sa Milošem? Je li to nešto zbog onog intervjua sa Prekazijem? Je li tako bilo? Da, da. Ja sam došao iz vojske. Imao sam neku nezgodnu povredu kolena. Lek je bio samo da 6 meseci mirujem i ja nisam našao drugi način nego da odem u vojsku i da se to sanira, jer mi je karijera bila u pitanju. To je sve prošlo. Ja sam se u maju mjesecu vratio iz vojske, trenirao najbolje što sam mogao, potpuno se oporavio i tako dalje. U međuvremenu moj kolega je dobio šansu, branio je jako dobru sezonu i on je već viđen bio za prvog golmana sljedeće godine. Međutim, kada smo otišli na pripreme, on je dobio neugodan ujed nekog insekta u koleno. I to mu se inficiralo, završio u bolnici. Govoriš o Stojiću? Da. I završimo pripreme, krene prvenstvo. On je praktično u velikim problemima i Miloš meni da šansu. I onda sam ja krenuo da branim. Znači, ničim ja nisam uticao na to da on izgubi mesto prvog golmana. Nego, objektivno je, ko je bolje neka brani. U tom trenutku je to tako bilo. Mi smo došli do toga da posle te epizode sa Skopskim Vardarom dobijemo Vojvodinu, krenemo u jednu jako dobru seriju i sad došli smo do toga da smo prvi na tabeli. Međutim, njemu nije bilo svejedno što sedi na klupi i preko novina i svojih novinara je počeo da gura priču kako ako nisam potreban klubu, ja odlazim iz kluba. To je očigledno imalo uticaja, gdje prva utakmica u kojoj je bio neki problematični gol, to je bilo protiv Vinkovaca ovdje u Beogradu, 3-1 smo dobili. Mene skine s gola, on krene da brani. Do te utakmice sa Sarajevom koje smo igrali u Beogradu, jer u to vreme je bila neka reklama lopte i rukavice kombinata Sport. Kombinat Sport je bio u tom vreme u ekspansiji i baš dok je išla ta reklama bio je neki centaršut i on pokušao tu loptu da uhvati, ona mu prođe kroz ruke i mi izgubimo utakmicu 1-0, tako da se ja vratim na gol. LM 24 od 34 utakmice sam odbranio, završilo se to. Krenuo je drugi deo prvenstva i sada Preki, koji je bio izvanredan igrač, on je ušao u sukob sa Milošem i otišao Hajduk. I onda je u novinama u Tempu dao obiman intervju da je kaže da mu nije žao trenera Miloša Milutinovića koji je ostao da sluša. Mi dolazimo na prvo kolo prolećnog dela prvenstva, igramo u Podgorici, u Titogradu. Umjesto da pričamo o sutrašnjoj utakmici, sad se organizuje sastanak na kome treba da mi igrači osudimo Prekazije zbog toga što je rekao da Miloš Milutinović ostaje da sluša. Naravno, u mom kolegi je imao najveću podršku da se napiše to saopštenje. Sjećam se da smo pokojni Dragan Mance, pokojni Čava i ja ustali protiv toga, rekavši da ne mogu da osudim za nešto čoveka za koga nisam siguran da je to uradio. Onda sam tražio novine, doneli su novine, u novinama jasno pisalo. Žao mi je mojih saigrača s kojima sam igrao, ali mi nije žao trenera Milutinovića koji je ostao da sluša. Ja sam rekao, Miloše, zašto bi vi isturali nas da mi sad stajemo i da pišemo saopštenje? Ovo je nešto vama lično upućeno i vi izađite i recite to. Nemojte da poturate nas. Naravno, sastanak je miniran, saopštenje nije napisano, a i moja karijera u Partizanu završena. Eto, to je to, ukratko. Ajmo jednog igrača iz Partizana sada u top 11. Za sada samo jednog, a posle kada završimo možda će biti mjesta za još jednog. Evo, najbolji svih vremena za mene. Moca Vukotić. Da, to je najbolji igrač fudbala s kojim sam ja igrao. Bez konkurencije. To je... Trebalo je imati sreće i zadovoljstvo igrati u to vreme. Znači, čovjek koji je nevjerovatno voleo ovaj klub, koji je nevjerovatno mnogo dao klubu, međutim, nije imao sreću da u to vreme je i politika se mešala i tako dalje. U reprezentaciji nije dao ono što je dao Partizanu i mislim da je on apsolutno jedna od tri najveće legende ovoga kluba za svih ovih 78 godina. Bilo kako bilo, Ranko Stojić je otišao u Dinamo. Vi ste onako sa jednom određenom prazninom u duši rešili da napustite klub, da potražite mesto gdje ćete braniti. Znači, nije vam bio finansijski moment na vrhu liste prioriteta, nego samo šansa koju ćete dobiti. I opredelili ste se za budućnost. Tako je. Je li tako? Tako je. Bato Bulatović je tu odigrao ključnu ulogu. On je glavnu ulogu odigrao. Bato je moj prijatelj bio i pre toga, pošto mi smo, kao što je verovatno znate, sve sportske ekipe bivše Jugoslavije su osedale u hotelu Palas. I mi smo tamo bili u karantinu i kad god dođemo u karantin, znalo se prvi sto kad se uđe u salu za ručavanje, s leve strane su sedeli Bato Bulatović, Gagi Vuković i Boro Krivokapić, novinar. I onda kad je došlo do toga da sam ja dobio dozvolu od kluba da mogu da idem na pozajmicu, ja sam otišao do Bate i rekao mu, vidi Bato, kaže on, jel ti hoćeš da dođeš? Ja kažem, odmah. On kaže, nikakvog problema, ja ti stojim i garantujem ti da ćeš da braniš. Jer mene zanimalo posle epizode sa Partizanom i svih tih muka i svađa i previranja, ja sam hteo da odem negde da pokažem pre svega sebi, a posle toga mom Partizanu, da sam pravi, da su oni pogrešili. Tako da sam našao odabir prave sredine. Pokojni Toma Kaloperović nam je stalno govorio, ljudi, nemojte se nositi sa tim da je novac najbitniji. Pogrešan ulazak u pogrešan voz, svaka stanica je pogrešna. Znači, ja sam se odlučio, nije financije ni jednog jedinog trenutka nisu odlučivale, nego to što sam bio siguran da će mi biti pružena adekvatna šansa. Moja velika sreća da jedan veliki golman u to vreme bude trener golmana, koji je iznedrio niz dobrih golmana iz budućnosti, zvao se Moma Vujočić. I ja sam s njim radio godinu dana i on mi je čovjek vratio i samopouzdanje i poverenje i ja mislim da sam mu to na najbolji mogući način i vratio. Partizan je doveo Omerovića i ti si tražio pismenu garanciju da ćeš imati mesto na golu, ali tako? Da, da. Ali to Sinovčić nije hteo da... Tako je. Ja sam tražio da mi u ugovoru stoji da sam prvi golman. Oni su mi ljudi naravno rekli, to ni Ćurković ni Šoškić nisu imali. Ja kažem, u redu, ali ja tražim. Kažem, možda tražiš, doviđenje, prijatno. Tako da sam otišao u Titogradsku budućnosti nisam pogrešio. Da, tamo su te odmah zavoleli. Dakle, posle prvog treninga navijači su često isticali da se boriš za klub kao da si pravi Titograđanin. Imali ste jednu tešku sezonu i isto ste nešto u poslednjem kolu, ja mislim, ostali u ligi. Bukvalno. Imali smo jedan mlad, perspektivan tim koji je imao oscilacije u igri. Međutim, u onoj jakoj jugoslovenskoj ligi mi smo uspeli da ostanemo. Mislim da je utakmica Radnički Niš-Vardar u Nišu prelomilo u korist toga da mi ostanemo u ligi, a da Niš ispadne ili tako nešto. Tako da je sticajem okolnosti je ispalo jako dobro. Mi smo ostali u ligi i jedan kuriozitet koji moram da napomenem, sve što smo se dogovorili, Bata Bulatović i ja, odnosno klub i ja, do posljednjeg dinara ispoštovano. To je bilo mnogo rata, ali je sve... I kada smo igrali tu posljednju utakmicu, obećana nam je nagrada od 30 miliona za opstanak u ligi. Mi smo ostali u ligi, sticam okolnosti i došao je poziv iz Prištine, koji je bio petostruko unosniji nego što je to bilo u Podgorici. I ja sam pozvao Batu Bulatoviću i rekao, Bato, vidi, ja iz Prištine dobijam toliko novca. Ja odričem se polovine tih para ako ste vi spremni da mi bez obzira, ne tražim nikakve uslove sada do kraja ugovora da mi to isplatite. On me bratski posaveto je rekao, vidi, nemam ni one što sam ti dao prošle godine da ti dam. Srećan ti put i svaka ti čast. I ja sam otišao sam u Prištinu, tamo sam zatekao jedan jako dobar tim. Ćiro Blažević je bio prethodne godine, ostavio ih u ligi. Mi smo nastavili dobrim igrama i bili smo posle velike četvorke najbolji tim u bivšoj Jugoslaviji. Ali jedna stvar koja je onako kuriozitet, da je prvo kolo tog sljedećeg prvenstva Budućnost došla u Prištinu. I sad igrali smo i nadigraju nas. Milan Živadinović je preuzeo taj mladi tim Budućnosti. Počeli su da igraju jako dobro. Deo je ušao u tim i tako dalje. Ja sam Janoviću, ne znam, 2-3 puta 1-1 odbranio. Mi dobijemo 1-0 tu utakmicu, tako da je, eto šta je sudbina. Ali si bio u konfuziji kome da daš loptu. Više si poznao ove iz Podgorice. Upravo tako. Do juče sam delio hleb sa tim dragim momcima iz Podgorice, ali eto, profesionalizam je čudo, tako da sam proveo lepih godinu dana u Prištini. Samo još kratko, ta Budućnost, to je ona sezona kad je došlo do onog čuvenog napada na sudiju Srećkovića u tunelu. Jel si bio blizu? Jel znaš šta se desilo? Pa nisam bio daleko, možda 1,5 m, 1,70 cm. Naravno da sam bio neposredni svedok svega što se dešavalo. Mi smo igrali sa Hajdukom. Vodili smo 2-1, 88. minut, lopta izlazi u gol-out. Remplanje Zorana Vorotovića i Blake Sliškovića koji je znao teatralno da se baci. Ali bukvalno je to na onom kreću, na ivici 16-terca. I lopta odlazi u gol-out. Sudija Srećković svira. Ja krećem po loptu iza gola jer naravno gol-out. Ja se okrećem, on čovjek pokazuje na penal. I onda 5 minuta i više je rasprava zašto, kako i tako dalje. Zlatko Vujović mi daje gol. Svi smo nervozni, svi smo u čudu. Kreće se, znači već isteko 90. minut. I sad očekujemo, ajde, da svira kraj i da se to završi. Prepun stadion. Kako smo krenuli sa centra, igra se povratna lopta na zadnju liniju, Zokiju Vorotoviću koji je u šoku što je sve to se desilo tako. Lopta mu se podvuče ispod noge, a dva Vujovića su, ako se sjećate, imale pressing na loptu. Oni su krenuli u punom šprintu i kako je lopta prošla, Zlatko ponovo uzme loptu, nigde nema, pravo na mene, lažnjak, spakuje u gol, izgubimo 3-2. Do pre 2 minuta smo vodili 2-1 i izgubimo 3-2. I onda vidite jedan neverovatan muk na stadionu. Znači, elektricitet kao pred zemljotres ili kao pred eksploziju kad je bombardovanje bilo. I sad ta negativna energija je morala na nekom da se iskali. I ovi sad mi onako u čudu stojimo. Igrači Hajduka polako odlaze, krećemo i mi. I Dule Vlajsavljević i ja mislim da smo ostali među poslednjima i Dagi Brnović. I sad, kako je taj tunel čuveni, u tunelu su petorica onih policajaca krupniji od mene. I sad mi hoćemo da prođemo, a ovaj jedan kaže pošeni se. Već sam razumeo da to znači skloni se. Oni se otvore I sudijska trojka prolazi i oni puste glavnog sudiju u taj mrak i ostalo je istorija. Tako da bio sam prisutan. Čuo si šta se dešavalo? Naravno. Nažalost, završilo se tako. Žao mi je Srećkovića, sigurno kao čoveka i sve, ali malo da je bilo mudrosti, on bi posle tog penala koji je dao nezasluženo svirao kraj i bodom bi bili, iako smo mislili da smo zaslužili i 2, u tom trenutku nije bilo 3 boda, ali eto vidite, život piše romane. Baš tako. Ajmo jednog igrača budućnosti u top 11. Evo, ja ću staviti genija. A koga drugog? Mog Deju. Jel se sećaš nekog genijalnog poteza iz tog perioda, iz te sezone? Pa, on je toliko plemenit igrač da je on mene oduševljavao bukvalno na svakom treningu. Na svakom treningu. On je tad imao 17 godina i ulazio u prvi tim, ali vi ste morali da vidite da je to ekstra talenat. Tako da je on, dečko, sve što je u životu uradio je apsolutno zaslužio svojim radom. Da je imao više radnih navika, pa to bi bilo čudo od igrača. I u Prištini si stekao simpatije publike već od prvog trenutka. Bio si čak najbolji igrač ekipe na polusezoni. Rezultati vrlo dobri, tukli ste Zvezdu u Prištini. 2-1, Crvenu zvezdu sa braćom Đurovskim, sa svim onim dobrim igračima. Pobedili smo Partizan 1-0, pobedili smo Hajduka 2-0. Jedino je Ćiro došao sa Dinamom i uzeo nam bod. Zato što ovo se znao? Ma, ja mislim da su prijateljski odnosi mog kapitena Fadilja i njega tu utakmicu završili po bodom za nas i za njih. A bilo je i neke nesuglasice sa Vokrijem u drugom delu sezone, na treningu nekom, je li tako? Šta je? Da, nešto, da. Pa imali smo treninge i onda ja nezadovoljan time što u drugom delu prvenstva bio sam prehlađen i prvu utakmicu sa budućnosti u Titogradu nisam branio. Žaveli je branio, moj kolega. Moram da napomenem, bile su još 2 dobra golmana, Kosta Lalić i Stevanović, otac ovoga Stevanovića koji je igrao u Radu, Rade Stevanović. Ja nisam branio tu prvu utakmicu i onda je došlo do toga da mi Fuad Muzurović, moj trener, kaže pa evo uzeli smo bod na strani, red je da ostane Žaveli da brani. Ti ćeš polako, znamo svi za tebe i tako dalje. Međutim, druga utakmica ja ne branim. Treća utakmica ja ne branim. Ja se pobunim. Čekaj, stani, bilo je 1-2, sad se ovo teglo. Možda sam ja ishitreno reagovao, ali loše iskustvo sa Partizanom i teranjem sa gola i kad si kriv i kad nisi kriv i tako dalje mi je onako uvijek stajalo negde u podsvesti. Došlo je do toga da na nekom treningu Fadil da gol, pa tako krene da me pecka, pa opet da gol, pa opet me pecka i on je u tom trenutku bio reprezentativac. I onda mu ja kažem, Fadil, nije sramota ti da meni daš gol. Ja sam golman budućnosti, a ti si reprezentativac Jugoslavije. Mislim, to je sasvim normalno, je li tako? A on kaže meni onako u jednom trenutku, kaže, ako ti nešto ne odgovara, idi gore pa se žali. I pošto je bio Miško Ilić iz Prištinskog jedinstva iza gola, meni naravno roletna dole i ja mu kažem, prekinem ja trening. Rekao, kapitenu, reci mi gdje idem da se žalim. Je li to gore što me te šalješ, ove prostorije klubske koje su na stadionu, ili ovo izvršni komitet koji je odmah prva zgrada pored stadiona, ili je to gore Beograd. Reci mi adresu gdje idem. I to Miško čuje i napiše i to sutradan ispade bomba. Da. Međutim, kasnije ja nisam otišao, naravno, nigde se žali. Međutim, to je poprimilo neke druge konotacije i mi smo se posle toga i izmirili i posle smo u Turskoj igrali jedan protiv drugog i bili u jako korektnim odnosima. To je čuvena sezona koja je završena Šajberovim kolom. Ako se ne varam, samo Priština, Vardar je bila utakmica gde nikome ništa nije trebalo. Tako je. Sve ostale su bile namještene osim ove vaše. Tako, to je posljednja utakmica, ja mislim, Darka Pančeva u Vardaru. On je igrao protiv nas i onda je otišao u Zvezdu. 0-0 se završilo. 0-0 se završilo, jeste. To je ta sezona. Ta jedina nije ponovljena ili je i ona ponovljena? Celo kolo je ponovljena? Ja mislim da ta nije ponovljena. Izvinite ako se ne sjećam dobro. Da li je celo kolo ili su išli selektivno po utakmicama? Ajmo jednog igrača Prištine. Evo, mog drugara koji me slao gore, njega stavljam. U komitet. Da. Sjajan igrač. Svi kažu pakao. Pakao od igrača i mislim da nikada u Partizanu nije igrao na nivou koji je igrao tada u Prištini. Stvarno. Ima je fantastičnog saigrača u Batroviću i on je bio čovjek koji je... Oni Batrović su rješavali 90% naših utakmica. Imali smo jako dobar tim, Dževdet Murići, Sinani, pokojni Doni, Domi, Fevzi Rama koji je kasnije sa mnom igrao u Eskişehiru, Šengulj Mehinović, desno su igrali Šalja i Mensur Nedžipi, Said Helmendi, Fadilj, Maradona, Murići i levo je Batrović bio. Tu je još i ulazio i jako dobro igrao Čirković. Tako da je to jedna jako stvarno dobra ekipa. Sami rezultati protiv velike četvorke govore o tome koliko smo mi bili u stvari dobar tim. Čuvena je priča da je... I dobro nas je vodio Muzurović. Uvod Muzurović, jeste. Pošto je Čiro predložio Vokrija Bjekoviću i Vokrija je došao u Partizan i valjda je Bjeković zvao Čiru posle prvog treninga i pitao ga, izvini, si mi ti poslao njegovog brata, pošto ovo ne liči na tog Vokrija koga si mi ti opisao kao čudo od igrača. A Čiro mu je rekao, kaže, pusti trening, kaže, samo ga ti pusti na utakmici da igra. Vidjet ćeš, kaže, šta je pakao. Ne znam za taj podatak, ali složio bi se s tim. Tvrdim da Vokri u Partizanu nije igrao ni 60-70% onako kako je igrao u Prištini tih godina pre dolaska u Partizan. A pogledajte kakvu je karijeru i kakav je trag ostavio. Angažman u Eskişehir je onako desio se dosta slučajno, čini mi se posle utakmice Radnički na Banjici. Poslednja Piksijeva utakmica u Radničkom. Jeste, i čuvena utakmica, borba za ulazak u ligu, direktan duel. Tako je. Ti si pratio to, ali tako iz... Jesam, ja sam došao, živio sam na Banjici, imao sam stan na Banjici i onda sam otišao naravno da pogledam tu utakmicu. Došli su predstavnici, Miško Mitrović je bio u tom trenutku trener Eskişehira koji je završio posao Eskişehiru i otišao u Samsunspor. Doveo je predsjednika Aydina Begitera na utakmicu da gledaju Radaču. I predsjednik nije bio zadovoljan kako je Vladan branio tu utakmicu i izlazići sa stadiona mi se slučajno vidimo. I javim se. U životu nisam znao ko je Begiter. Ali se Miško javi, Miško kaže, šta radiš? Reko, idem kući, kaže, ajde dođi u Hotel Park. Ja odem u Hotel Park i u Hotelu Park dolazeći, uđem na prvi sprat, sala, nigde nikog, samo Miško i on jedu neku čorbu. I taj čovjek je podigao glavu, pogledamo, rekao je Mišku nešto i nastavio je da jede. Miško u tom trenutku naravno nije hteo ništa da mi kaže šta mu je predsjednik saopštio. Predsjednik ga je pitao da li bi ti pritao mi je, da li bi došao u Eskişehir. A ja sam imao dogovor sa Prištinom, dali su mi 2 nedelje da probam da nađem inostrani angažman. Ako ne nađem angažman na polju, da se vraćam u Prištinu. Ja kažem, šta tražiš, toliko i toliko. I on kaže, ili imaš bon servis, da li imaš? Ja kažem, da. I on mi čovjek uzme, prestane da jede iz džepa, izvadi ovako, tako sad se sjećam, 30.000 maraka, niti priznanice, niti ugovora, niti ničega. I ja uzmem onaj novac, u čudu, jer sad izlazim iz hotela sa 30.000 maraka, čekam da me neko... Uhapsi. Da, uhapsi, udari po glavi ili nešto. Dođem kući, stavim na sto, kaže, supruga, šta je ovo? Rekao, idemo u Tursku. Ja kažem... Joj, u glavi Istanbul. Ma da, mene ona... I na karti ne mogu da nađem Eskişehir. I sada, ja upravo sa njom završavam razgovor, statični telefoni su tad bili, zvoni telefon. Halo, zove Miloš Milutinović. Gde si, šta radiš? Reko, evo, kod kuće sam. Ajde, pakuj se, kaže, u ponedeljak idemo za Istanbul. Ja kažem, izvinjavam se, što? Kaže on, ja sam pre 5 minuta postao trener Bešiktaša, ideš sa mnom, znam da hoćeš da ideš u inostranstvo i tako dalje. Verovatno je njemu bilo malo krivo zbog svega onoga što se dešavalo u Partizanu dok smo bili zajedno. Međutim, ja mu kažem, šefe, hvala vam na pozivu. Ja sam pre 5 minuta se dogovorio sa Eskişehirom. On meni kaže, dobro, da li si ti normalan, kakav je Eskişehir? Ne želeći da podcenjujem nikog. Eskişehir je, ne znam, Bački Jarak ili šta, a ovo je Zvezda i Partizan. Ja kažem, ja se stvarno izvinjam, ja sam se dogovorio, neću da pogazim svoju reč, idem u Eskişehir. On je teo da dovede centarfora i golmana, ja sam mu bio kao golman, on je otišao u Sarajevo i uzeo Miloša Đurkovića i Radeta Papricu. Tako da je s njima otišao i vidjeli smo se u avionu u ponedeljak, ja u Eskişehir, ne znajući gde idem i tako dalje, a oni u Bešiktaš. I šta je igra sudbina u finalu tog kupa potpredsjednika? Eskişehir igra protiv Bešiktaša. Tako je. Nerešeno je 2-2 i Miloš dolazi pre penala iza gola da vam kaže da ne zapinjete, je li tako? Tako je. Tako je. Ja sam se bio zgravno među tim novinarama gde se šutiraju penali. Mi smo odigrali 2-2 utakmicu. Imali smo crveni karton već u prvom polovremenu i tako dalje. Ja mislim sam odbranio jednu od najboljih utakmica u životu. I produžetke smo igrali sve, 120 minuta, 2-2 izdržimo i sad su penali došli. I sad velika grupa, svi, kao što obično biva, svi novinari su iza nas i sad svi čekaju da nas Bešiktaš zgazi u penalima i sad među tim fotoreporterima ja čujem majstore, ja se okrenem, kaže, nemoj mnogo da zapinješ. Verovatno znajući kako branim penale. Ja sam u tom trenutku... Znate, u tom trenutku vam se vrati... Ceo film. I onaj sastanak, i ono izbacivanje iz tima, i sve. Ja kažem, šefe, nema problema. Ako ne bude mogo da odbranim 5, svih neću. I odbranim samo 3. I naravno uzmemo kup i tako dalje. On je čovjek posle toga raskinuo ugovor sa Bešiktašom. Ja sam posle utakmice došao u Bešiktaš i tako. To je život. Čudni su putevi fudbalski. Tako je. Ajmo jednog igrača Eskişehira. Igrača Eskişehira, kapitena Buranetin Beadini. Čovjek koji je rođen u Tetovu, završio srpsku gimnaziju. Oni su kao porodica se iselili u Eskişehir. On i njegov brat Naser, koji je nažalost poginuo u automobilskoj nesreći, igrao je desnog spoljnjeg, jako dobar igrač bio. On mi je puno pomogao. Zašto? Ja kad sam došao u Eskişehir nisam znao da beknem ništa turski. I ja sam mu rekao, vidi, ja ću da pričam, a ti me molim te ispravljaj. Ja ću ko papagaj da ponavljam svaki put kada uzeo sam parču papire, reci mi levo, desno, napred, nazad, komande ove koje mi trebaju sa gola. A i ovako, on je perfektno govorio i srpski, i turski, i albanski. Tako da je on meni bio praktično učitelj i puno me je pomogao. I hvala mu za to. A nisi mi rekao za šok na prvom treningu u Eskişehiru kad si vidio magarca privezanog za stativu? Da, to je nevjerovatno. Ja dolazim iz Srbije koja je u tom trenutku fudbalska velesila za njih. Dolazimo iz Eskişehir i sad mi na nekoj jutrini imamo trening. I dolazim ja na tu utrinu, do te utrine se autobusom nekim gradskim vozimo, znači gradski autobus samo po nas dođe i odveze nas van grada i tu imate neku sklepanu kolibu i nešto krećom obeležen teren i to je kao trening. To je neravno, to je užasno. I ima neke tanke gvozdene stative. I sad ovaj gol na kome bi ja trebao da krenem, da se zagrevam, vidim vezali su magarca. Dobro što su vezali magarca, nema veze. Nego magarac je uneredio, znači to je brdo nečega. Majko mila, rekao šta ću sad? I sad ja uzmem i ovaj gol pomerim napred za 1,5 metara da bi neutralisao to. Eto, to je neko... Posle dođem kući i ispričam, rekao, ljudi, da li vi znate gde ja treniram? Međutim, tako je to bilo da bi sad neprepoznatljivo bili. To su fantastični uslovi, trening, centar, kamp i tako dalje. Nosim jako, jako lepe uspomene iz te prijateljske zemlje i tog naroda, tako da rado se sećam tih početaka. U SK Šehiru ste zaradili prvi crveni karton u karijeri, možda jedini? Jedini, da. Protiv Fenera. Tako je. Igramo i prolećni deo prvenstva, primam 8 golova za celu jesen. Moja druga utakmica, odnosno prvo gostovanje, idemo u Malatiju. U Malatiji igra Oktay, jedan jako dobar fudbaler, centar for, najbolji strelac posle Tanžua. I igramo i povedemo 1:0 i oni nas stisli 89. minut, ničim izazvan, sudija penal za njih. I sad Oktay se zaleti, šutne, ja mu živu uhvatim. Mi pobedimo 1:0. Dolazimo kući, igramo sa Samsonom. Miško Mitrović dolazi sa Samsonom koji je u tom trenutku prvi na tabeli. Tanžu je, Čolak tamo igra. 30 minut, Fevzi Rama, Krajcu je Tanžua, penal za Samsun Spor, prepun stadion, Tanžu nikad promašio penal nije, zalete šute, ja i njemu odbranim i tako podignem sebi cenu. I sad završim taj prvi deo sa 8 primljenih golova, što sam u tom trenutku delio prvo mesto u Evropi sa Zengom. Dolazimo, prolećni deo prvenstva, gostovanje u Istanbulu, odmah na početku, protiv Fenera. A Fener užasan. Branko Stanković, trener, Ljukovčan, Pešić igraju za njih. Stvarno, imali su jednu lošu polusezonu i sad im je trebao pobjeda da se polako vrati. Tako je. Mi povedemo 1:0. Penal za Fener, ni P od penala. Bivši igrač Eskişehirspor'a koji je došao u Fener, kad sam ja stigao, on je prešao u Fener, zaleti se šutne, ja mu odbranim penal. Sudija Sadik Deda, dok sam živ, neću zaboraviti, vrati penal. Kaže, mrdo si se. Dobro, šutne on, da čovek gol, nakon 10 minuta penal ponova. Ista situacija, 4 penala svira za Fenerbahče. 4 penala, nikad to nisam u životu doživeo. I sad onda 85. i 6. minut, kada je bio taj 4. penal, mi krećemo sa centra, moji igrači izvode centar, vraćaju loptu meni u 16 metara i ja sad uzimam tu loptu i onako već neartikulisano i lud od ta 4 penala. Ja njemu kažem, ajde sad sviraj 5. pa PM. I on čovjek sa centra, pošto se dobar prijatelj je bio sa Tomom Kaloperovićem, sa Brankom Stankovićem, zna psovke. I sa centra i direktan crveni karton, ja skinem rukavice, zahvalim mu se. I Jusuf Tortoš, moj centar for, je branio poslije 5 minuta, ali izdržali smo da izgubimo 4:1. Kakve te uspomene vežu za Bešiktaš? Tamo si 2 puta bio drugi, tako, i osvojio si kup. Tako je. Super kup i kup. I taj potpredsjednikov kup. Prvenstvo nisam uzeo, velika žalost. 2 godine u Bešiktašu sam bio najbolji golman lige sa najmanje primljenih golova. Imao sam fantastičan tim. Došao je te godine za trenera Gordon Milne iz Engleske. Trebao da mi bude prve godine trener Tom Howe iz Arsenala. Međutim, kad je on došao u Istanbul, pozvali su ga i kako je sleteo, oni su ga poveli na Bosfor da ruča. A on je čovjek tražio da vidi training ground, da vidi teren za trening. A pošto smo mi imali za trening u tom trenutku jedan šljakasti teren, šljaku, a on dolazi iz Arsenala da ima 40 ravnatih pomoćnih terena. Članovi uprave su insistirali kako je fantastična riba na Bosforu, kako je ručak jako dobar, kako su tulumbe i šta ja znam. I on je bio uporan i istrajan u tome i ode vidi taj trening šljakasti teren i kaže on njima, supruga mi nešto nije dobro, ja moram hitno da se vratim pa ću vam se javiti. Naravno, otišao je prvim avionom nazad, nije se vratio, ali onda moj predsjednik kluba, jedan divan čovjek, Suleman Seba se zvao, on je dugogodišnji predsjednik kluba bio i šef tajne policije Turske, penzionisani. On je dobio poziv Boba Robsona, koji je bio u tom trenutku selektor engleske reprezentacije. Bobby Robson mu je rekao, gospodine predsjedniče, primite moje izvinjenje. Evo, kao izvinjenje šaljem vam najperspektivnijeg mladog trenera i trenera mlade reprezentacije engleske, Gordona Milna. Recimo, njegovi igrači su Alan Smith, centar for Arsenala, onaj visoki, i Gary Lineker. On ih je promovisao i gospodin Milni je došao u Bešiktaš. Prve 2 godine smo radili zajedno. Ostao 7 godina. Uzeo 4 titule i 3 kupa. Ja ne znam da je jedan trener stranac 7 godina radio u jednom klubu. Tako da u Bešiktašu je bila sjajna generacija, nešto poput Partizanovih beba. Gro tima su činili dečaci, odnosno igrači koji su stasali u Bešiktašovoj školi. I oni su stvarno poznavali se u dušu, imali su taj osjećaj pripadnosti klubu i bilo je veliko zadovoljstvo i čast igrati s njima. A je po jednog igrača iz Bešiktaša i Ankara Gučua, u kome se završio karijeru. Ankara Guču, Saviću, potencijalnog reprezentativca, on se zvao Mehmed, levi bek. To je iz Ankare ili? On je, Mehmed je iz Ankare Guču. A iz Bešiktaša ću saviti jednog mog tamnoputog cimera. Aha, to je ovaj... Les Ferdinand. Les Ferdinand, da. On je druge sezone došao, tvoje druge sezone, ali tako? Nije bio prve sezone? Ne. Les je došao druge sezone, došao je na pozemicu. Njemu je bio Trevor Francis, trener u Queen's Park Rangersu, a moj trener Gordon Mill i Trevor su bili jako dobri prijatelji i on je kao 19-godišnji dečak došao na pozemicu u Bešiktaš i ostavio za tih godinu dana neizbrisiv trag. Fantastičan, pre svega čoveka, a kasnije i fantastičan igrač. Cimeri ste bili? Da, da, godinu dana, da. Šalio sam se s njim, rekao, ma šta, ja spavam sam. Kažem, why? Šta ti meni why? Kad se probudim, ti si crn, jedino beonjače imaš. Ne znam da si u sobi, znaš. A prihvatao je takve neke šale i divno smo se družili, nismo se razdvajali. Ste u kontaktu? Da, da, da. Mlada reprezentacija, ta što je bila prvak Evrope 78. godine, mnogo igrača je prošlo kroz tu selekciju. To je bila prvi šampionat Evrope po ovom sada principu, dakle sa reprezentacijama iz cele Evrope, a ne samo sa reprezentacijama iz Istočne Evrope, kao što su organizovali prva 2 ili 3 turnira. I Jugoslavija je dogurala do finala. Izbacili ste u grupi Rumuniju i Španiju, pa onda u četvrtfinalu Mađare, u polufinalu Engleze i u finalu Istočne Nemce. Koja je utakmica bila onako najkritičnija? Pa meni je najkritičnija bila utakmica koju sam ja branio u Miškolcu protiv Mađara. Mi smo igrali utakmicu u Mariboru sa njima i oni nas dobili 1-0. I svi su nas prežalili. I autobusom su nas poslali iz Beograda za Miškolc. I sjećam se da smo otišli tamo prepun stadion i tako dalje. Ali smo imali sjajan tim, tu utakmicu. Do tad je Dika branio, pa sam ja zauzeo mjesto. Đorđe Vujkov igra desnog beka, Miloš Hrstić levo, Zajc Stojković, Bogdan half linija, Šestić, Pižon, Bobe, Vaha Halihodžić i desnica. Jedna sjajna... Strašan tim, da. Jedna strahovita ekipa i tu je sad bio i Prekazi, i Klinčarski, i Verlašević. To je ta ekipa, da. Da, ovo je u Novom Sadu. Ovo je utakmica u Novom Sadu gdje smo pobedili Englesku sa Vutkokom 2-1. Ovo je desnica Bobe Pavković, Vaha, Pižan Kapiten, Dragan Bošnjak, Marijan Zovko, Rade Savić tada u Sarajevu pa je u Zvezdi, Miloš Krstić, Nena Stojković, Bogdan i ja. Da, to je ta ekipa. Recimo, to je bio roster od nekih 20 igrača i sve i jedan je prošakov igrač. Baka Slišković je isto bio. Baka je kasnije, da, jeste. Krmpota, Baka, Krančo, Cico, tako je. A izbacili ste Engleze, recimo, u polufinalu koji su pre toga izbacili Italijane, i to vrlo jake Italijane sa Kolovatijem, Cabrinijem, Paolom Rossijem, Di Bartolomejem. Tako je. I onda u finalu istočne Nemce. 1-0 u Halevu, slobodni udarac Vaha Halihović, mislim da je bilo 25-30 metara. I revanš čuveni u Werner Sudija u Novom Sadu, u ovom Mostaru 3-3. U Mostaru? Ne, 4-4. 4-4, da. Znam da je bilo nerešeno, koliko nam je bilo dovoljno. 4-4, Vaha je dao 3 gola, ja mislim, i u tom revanšu. Strahovito nam je pomogao. Ali je interesantna bila proslava nakon toga. U nekom hotelu čitao sam. Čele Vilotić onako zalatio mikrofona. Jeste. Mislim da je hotel Bristol bio tad. Da. Ma divno vreme. Prepun stadion, mostarska probirljiva publika je umela da nagradi sve te sjajne igrače. Bukvalno, mi smo 3-1 gubili u Mostaru. Ja mislim da smo 3-1 gubili. U 15. minutu je bilo 2-2, na polovremenu 3-3. Oni su poveli 4-3 i onda je Srećko Bogdan 15 minuta pre kraja, mislim, dao gol za 4-4 i tako ste osvojili trofej. Tako da ta probirljiva publika nas je ponela do osvajanja tog prvog mesta u Evropi. To mi je jedan od najdražih, uz titulu Partizanu, najdraži trofej u životu. I Toplak je bio to isto. Ivan Toplak, naravno, Zorko Srebreć, Vule Višnjevac. Oni su bili svi ljudi koji su dali svoj veliki doprinos našim uspesima te godine. Koga ćemo iz te reprezentacije? Sad mora neko od igrača sa kojim nisi igrao nikad u klubu. Da. A evo, nabrojali smo ko je sve bio. Dobro. Ako moram, stavit ću Đorđe Vujkova. Aha. Njemu si odbranio penal na turniru Podgorici, je li tako? To se ne zaboravlja. Pomogao mi je puno. Đole mi je bio kapitan u omladinskoj reprezentaciji. Mi smo bili viceprvaci Evrope u Malmeu 1974. godine. Đole je odigrao utakmicu 90 minuta sa slomljenom fibulom. To mu skapa dole i levom i desnom rukom. Jedan izvanredan momak i čovjek je fudbaler. Ajde sad da rade da popunimo taj tim. Šta nam fali tu? Nemamo sredinu terena. Počnemo od golmana, možemo golmana. Koga ćemo, to me baš zanima. Pa nema, Petar Borota. Borot, dobro. Već si rekao. Borota, sve najlepše o njemu. Čak je izjavio jednom prilikom da je zahvalio se Šesniću što mu je omogućio da ode u inostranstvo i da napravi karijeru i da reši egzistenciju. U tandemu sa Berdinijem ću staviti najbolji odbrambenog igrača s kojim sam igrao fudbal, a to je Nenad Stojković. Nenad Stojković. Da. Eto, on je član i ove omladinske selekcije, u stvari mlade reprezentacije, a i legendarni fudbaler Partizana. Nenad je čudo od igrača. Profesionalac. To niste vidjeli. Ta volja za uspehom, ta posvećenost, to nikada nisam vidio, verujte mi. Nikada nisam vidio. Dobro. Pored Lesa u špicu bi stavio Manceja Dragana. Neizostavno. Za tragediju si saznao dok si bio na treningu u Prištine. Tako je. Tako je. Šok je bio... Užas. Ne ponovilo se nikad. Mi smo bili jedno vreme i cimeri, i porodični prijatelji, moju prvu ćerku... Jovanu je video pre mene i tako dalje. Neke do kraja života neraskidljive veze su vezane za porodicu Manci i mene. Tako da jedna nepreboljena rana. Ono što je specifično i što je prosto neverovatno, što je fenomen Dragana Manca je da klinci koji danas igraju fudbal i koji navijaju za Partizan skandiraju njegovo ime, ako nikad nisu ni videli ni čuli za Manca. Slažem se i zaslužio je sve. Stvarno je zaslužio sve. I još jedan fali, ali tako? Jedan fali, ja uz dužno poštovanje ovih što nisu igrali s Tamanom, ja bih stavio Acu Trifunovića. Aca Trifunović je neko ko apsolutno zaslužuje da bude u momskom... Možeš tu, recimo, stavljamo malo da imamo nekoga na sredini terena. Pa kakav je igrač bio, dovoljno mu je ovo sve je pokrivao, verujte mi. Može da bude toliki razmak između zadnje i ove prednje linije, jer može da pokrije ogroman prostor. Da, da. Pa u tandemu sa Mocom i Dejom neko je morao da trči za njih. A onda sam se opredelio, je bio nevjerovatan kapacitet što se trčanja tiče, odgovornosti u igri, a s druge strane i znanja. Tako da je apsolutno popunjavao sve najteže elemente u futbolu. Kome bi dao kapitensku traku u tom timu? Moca Vukotić, nema. Staviti se u Zagrebu, ispod njega. Moca, jedan je Moca kapiten. Da. Reci mi pred kraj emisije samo nešto malo o ovoj fotografiji. Ova fotografija je snimljena u stanu Slobodana Pavkovića, mog komšije. Te godine smo Slobodan Pavković, moj kum kasnije Jusuf Hatonić i ja dobili stanove na Banjici. I pošto je Bobe bio pasionirani ljubitelj muzike, imao je divnu kolekciju ploča. Ja sam povremeno zloupotrebljavao komšijske odnose i odlazio kod njega i slušao te neke ploče, tako da je i ova slika nastala tim povodom. A i druga su vremena bila, verovatno se nisu slušali narodnjaci, nego... Pa, slušali su se narodnjaci, ali ne ovi. Ne ovi, nego... Ja, pošto sam iz Bosne, poreklom Sevdalinke su se slušali neke nezaboravne pesme koji danas dan imaju svoje mesto u muzičkoj produkciji. Taj nekad, ne znam, Toma Zdravković, Tozovac i šta ja znam, Šaban, Miroslav i tako. I Beatlesi, naravno. I naravno Jay. Nekako u to vreme, krajem 70-ih, bio si u konkurenciji za najmuškarca Jugoslavije. I to... Ne sjećam se. Ne sjećaš se? Ne sjećam se. Zajedno sa Đoletom Balaševićem, sa... Zdravkom Čolićem. Zdravkom Čolićem, Duletom Savićem, Goranom Bregovićem, Vojom Brajovićem. Jeste, jeste. To je ovaj magazin za mlade Zdravo pravio neku anketu među čitaocima i... Ali nisi pobedio? Ne, ne, bio sam treći. Rado Kalember je pobedio. Da, zadovoljan treći, da. Tako da je jedna lepa stvar. I za kraj, samo je li ti ovo jedna od najdražih fotografija? Apsolutno, da, svaka utakmica i svaka pobjeda. Nisam ih imao mnogo protiv Zvezde, ali to je utakmica kada smo dobili 3-1 kod nas na stadionu. Bilo je decembar mesec, loše vreme. Sve vreme su me Zvezdini navijači gađali ledenicama sa tribina. Čestitam im koliko mogu da dobace. I ovo je posle trećeg gola koji smo dali. To je jedan od golova je bio onaj čuveni gol kad je Moca Vukotić, moj kolegu Živana Ljukovčana, onako zalamao par puta pa dao gol. Zvonko Živković je dao... Ja sam imao veliku sreću da u Partizanu igram sa tom plejadom mladih, dobrih igrača. Možda ću nekog preskočiti, ali Zvonko Živković, Zvonko Varga, Nikica Klinčarski, Dževad Prekazi, sjajan igrač. Miodrag Ješić, moj pokojni kolega, Ljuba Radanović, Dragi Kaličanin, fantastičan igrač. Rojević, Radović, taj sjajni bekovski par. Naravno, Aco Trifunović koji je već malo stariji od nas, ali to su sve momci s kojima sam proveo divne dane u klubu. Evo i dan danas imamo mi našu tu kancelariju skauta i družimo se i dan danas. Rade, za kraj podigni tablu ka kameri i još jednom pred publikom pročitaj taj tvoj idealan tim. Dobro. Moj tim je Borato na golu, Đorđe Vujkov, Mehmed Bekovi, dva štopera, odnosno dva centralna igrača su Buranetin Bejadini i Nenad Stojković. U sredini Aca Trifunović koji trči za svu trojicu, i za sebe, i za Aco, trči i za Savićević, i za Mocu. i u napadu imamo ubitačnu trojku Vokri, Les Ferdinand i Dragan Mance. Sjajno. Hvala ti puno na učešću u emisiji. Bio si fenomenalan, tim je zaista fantastičan i siguran sam da će publika uživati. Veliko hvala, Nebojša. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Također. To je bio Rade Zalad u novoj epizodi emisije Mojih Top 11. Veliki pozdrav od ekipe koja je realizovala i ovu emisiju, a koju standardno čine snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno!